samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Horoskop za mjesec april 2023. Astrolog Nevenka Blažik. Ovan. Dobre vijesti stižu za ovnove koji su u vezi. Već početkom mjeseca ljubav će vas ispunjavati, činiti sretnima i veselima i kao da će da stanuje na vašoj adresi. Bilo da ste u dugoj i kratkoj vezi ili braku, na vama je samo da budete otvoreni, iskreni i da se prepustite najljepšem osjećaju. Vaše srce bit će ispunjeno toplinom, nježnošću, a partner će vas obasipati pažnjom u svakom trenutku. U aprilu za vas neće postojati svađe, razmirice ili nesuglasice, a mnogima se smiješi i neko romantično putovanje i odmori snova. Slobodni ovnovi su puni elana, seksi pil kod vas puca na sve strane, pa shodno tome neće vam biti teško da ulijećete iz veze u vezu. Bićete pomalo nestalne prirode i neukrotivi, sve do kraja mjeseca, kada horoskop predviđa početak burne, ali i strastvene veze sa osobom rođenom u znaku vage. Poznanstvo je vezano za neko javno mjesto kao što je restoran, kafić ili shopping centar. April je mjesec u kome će vaše akcije najlakše pronaći svoj cilj i kome je afirmacija skoro zagarantovana. Biće vam lako da motivišete okruženje da vas slijedi u smjeru koji ste odabrali. Financijska situacija počeće da se stabilizuje, a ako se potrudite, bit će prilika da ušteđevinu ulažete u privatni biznis i poslovne poduhvate koji vam mogu donijeti velike novčane prilive. Očekujte da od sredine aprila na poslu dobijete konkretnija zaduženja, a da rezultati napornog rada zadive kolege ali i šefove. Ako na profesionalnom planu postoji zastoj, to je samo zato što se niste dovoljno adaptirali na promjene u poslovanju i dok to ne učinite, bit će vam teško, bez obzira na vašu vrijednoću i požrtvovanost. Stres, on će da vam pravi disbalans na hormonskom planu, što će vam urušavati imunitet i gurati vas u razne oblike psihosomatskih bolesti. Dakle, morate dati sve od sebe da smanjite napetost, jer vas stres čini negativnima i po nekoliko dana. Bik. Bikovi koji su u vezi bit će pomalo nestrpljivi i željeće da partner bude konkretniji i povremeno srdačniji. Očekujte lijep mjesec na ljubavnom planu, ali bit će malih nesuglasica, naročito u prvoj dekadi aprila oko društvenog života. Vi ste prepuni energije dok je partner statičan i potrebno ga je malo razdrmati. Nikako nemojte insistirati da vam se partner maksimalno otvara i povjerava ako ste na početku veze, jer pod pritiskom može doći do toga da partner počne da se postepeno udaljava od vas. Pustite sve da teče laganim tokom. Slobodni bikovi bit će skloni flertovima, ali mučit će vas samoća i to što ne uspijevate nikome da vjerujete. Ako želite da vas pogodi ljubavna strijela, otvorite srce i dušu i ne gledajte potencijalne partnere sa visine. U ovom mjesecu ćete imati priliku da ojačate na psihološkom planu. Ovo je i mjesec kada bi trebalo da rezimirate sa učinjenim, da završite što ste započeli u prethodnom periodu i da isplanirate šta vam je činiti u narednih godinu dana. Obradevat će vas činjenica da ćete u aprilu imati sreće kada je zarada u pitanju. Što se tiče posla, savjetujemo vas da do 12. aprila završite sve komplikovane zadatke, jer od sredine mjeseca bit će vam potrebna sva energija i trud za novitete koji dolaze. Skloni ste depresiji. Nedostaje vam vrijeme koje biste posvetili isključivo sebi i aktivnostima u kojima uživate, bilo da je riječ o dugoj šetnji, izlasku ili dužem spavanju. Savjet mjeseca, morate posvetiti dovoljno vremena odmoru, kako na dnevnom, tako i na nedeljnom nivou. Blizanci. Ako ste u vezi, mogući su problemi sa partnerom jer nemate razumijevanje za njegove potrebe, a nerijetko sebe stavljate i u prvi plan. Jednostavno morate se povremeno staviti u njegov položaj i pokušati da ga razumijete. Istina je da ste vi dominantnije u vezi i u svemu odlučujete, ali dajte i voljenoj osobi malo slobode i posvetite se njenim željama i ciljevima. Ako niste zadovoljni svojim partnerom, možda je najbolje da od ovog mjeseca ljubav potražite na nekom drugom mjestu. Slobodni blizanci su predmet požude i o vama mnogi maštaju. Prosto općinite svakoga u čijem društvu se nađete, pa očekujte da će vam se udvarati u aprilu sa svih strana. Vama ne predstavlja problem da započnete ozbiljnu vezu, ali tražite osobu koja je instituirana i sigurna u sebe. Ne volite da vrijeme gubite sa neozbiljnim osobama koje se ponašaju djetinjasto. Smiješi vam se prijatno druženje sa visokointelektualnom i starijom osobom. Do novca ćete najlakše stići nekom proizvodnjom. Ukoliko niste naklonjeni toj aktivnosti, potrudite se da završite posao u okviru profesionalnog opredjeljenja i da ga potom naplatite. Zbog aktivnog polja ugovora pokušajte da sklopite neki dobar poslovni angažman. Vaš će se posao i ovom mjesecu vrtiti oko ugovora ili sporazuma. Pazite kakav ugovor sklapate, jer se u vašem polju ugovora nalazi precizni Saturn koji će kazniti bilo kakvu lakomislenost ili nepromišljenost. Na profesionalnom planu se morate truditi, ali nemojte očekivati adekvatan napredak. Bićete veći broj dana dobro raspoloženi i u smijehu ćete se boriti protiv stresa i nelagoda. Ipak pripazite na ishranu, mogući su problemi sa lošim varenjem i zbog konzumacije teške masne i kalorične hrane. Savjet mjeseca: više spavajte, a ako vas muči insomnija, za opuštanje pijte čaj od nane ili kamilice. Astrolog Nevenka Blažik. Ukoliko želite vaš lični, ljubavni, poslovni ili uporedni horoskop, javite se na broj putem poruke. Astrolog Nevenka Blažik. Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.